velikom danu kazivat će Ena Imamović i Lukas Nikolić, članovi literarne sekcije. Poslušajmo prvo Enu Imamović sa pjesmom Djedovina, a potom Lukasa sa pjesmom Nije sloboda sa neba pala. Djedovina. Trošna kuća, brdovit kraj, a ispred nje starac sjedi. Kafu iz filođana pije, pred njim unuk ruke zemlju mije. Gleda starac, suza mu u oku, prizor mu stvara ranu pred boku. Kako dijete grumem zemlje vaja, starcu prošlost mira ne da. I sam uze zemlju, pa je gleda. Zemljo moja, u srcu te nosim. Čini isto, dijete moje, da se tobom djed ponosi. Našu zemlju uvijek brani, rukom svojom porodicu hrani. Ne daj tuđinu da priđe, ni da naš čovjek iz Bosne iziđe. Čuvaj ovu zemlju snenu, tu ljepotu neviđenu. Djedovina ne smije biti zarobljena, od dušmana pokorena. A čedo mlado obeća djedu, neću u Bosni svojoj dopustiti bijedu. Borit ću se, djede moj, ako treba prolit krv i znoj, samo da Bosna ostane nezavisna. Te lijepe noći, djed zadnji put sklopi oči, jer domovina je u dobrim rukama i više nikad neće biti muka.